Hvala se Marija, dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje i emisije Iz Evanđelja u život. Treći nacionalni kongres Franjevačkog svjetovnog reda i Franjevačke mladeži Hrvatskog nacionalnog bratstva održan je 24. i 25. rujna 2022. godine u Samoboru u kući susreta Tabor. Kongres se održao pod temom Produbljivanje i življenje Franjevačkoga identiteta Franjevačkog svjetovnog reda i Frame. Prvi dan kongresa sudjelovali su članovi nacionalnih i područnih vijeća OFS-a i Frame, a drugoga dana kongresa pridružili su se i ostali članovi mjesnih bratstava OFS-a i Frame. Na ovom kongresu sudjelovale su i predstavnice nacionalnog bratstva Franjevačkog svjetovnog reda iz Bosne i Hercegovine, Josipa Begić i Mirela Barbarić. Poticajna predavanja sudionicima kongresa održale su Ana Mlinarić iz mjesnog bratstva Đakovo, Ana Fruk iz mjesnog bratstva Zagreb Kaptol i Frante Vučković. Ova predavanja imat ćete priliku čuti u narednim emisijama Iz Evanđelja u život. A danas ćemo poslušati što je okupljenim svjetovnim Franjevcima i Framašima poručio krčki biskup Monsignor Ivica Petanjak, koji je predvodio svečano euharistijsko slavlje drugoga dana kongresa. Draga braćo i sestre, za vas sudionike trećeg nacionalnog kongresa Franjevačkog svjetovnog reda i Franjevačke mladeži, ali i za sve one koji žele živjeti duhovnost svetoga Franje, a i za sve druge, jer ovo današnje evanđelje je evanđelje ove nedjelje, dakle čita se u cijeloj katoličkoj crkvi. Ovo evanđelje ima jednu svoju posebnu težinu. Smatra se da je u vrijeme svetoga Luke evanđelista, koji je pisao ovo evanđelje, već bio popriličan broj bogataša među kršćanima. I da se postavilo, nekako nametnulo pitanje samo od sebe, kako pomiriti bogatstvo i evanđelje. Materijalno bogatstvo i zahtjevnost Kristovoga evanđelja. I zato cijelo 16. poglavlje Lukinog evanđelja govori upravo o bogatašima i kraljevstvu nebeskom. Tako smo prošle nedjelje čitali i tako ove iz toga 16. poglavlja. Kako pomiriti ili kako naći suživot između materijalnog bogatstva i evanđelja i na koncu može li se bogata spasiti? To je ono najbitnije. Na koncu svega, hoće li bogataš ući u kraljevstvo nebesko? Mi veoma dobro znademo kakav je put u svome životu zauzeo sveti Franjo Asiški i da je njegov život bio u radikalnom siromaštvu. Dakle, gledano s materijalne strane, materijalno siromaštvo je bilo snažno prisutno u njegovom životu. Ali čini se, kad ovako s jednim odmakom od više stoljeća promatramo sve naše ponašanje, poglavito fratara, različiti, dakle, svi istog Franjevačkog reda, ali različitih orijentacija, čini se da mi kroz povijest pa do dana današnjega nismo do kraja shvatili svetoga Franju, njegovo ponašanje, njegovo zauzimanje stava prema tim materijalnim dobrima. Sjetite se kako počinje život svetoga Franje. On se želi suobličiti Isusu Kristu.
želi biti što bliži Isusu Kristu, njega nasljedovati što je više moguće, da bude njemu što sličniji. I Franjo traži svoj put života po evanđelju, svoj put. I onda kada sluša ono evanđelje gdje Isus šalje 12-toricu, odnosno prve učenike, da idu propovjedati i kaže na put ne nosite ništa, Franjo oduševljen kaže to je moj put, to je moj život. Ali to je početak, to nije kraj, to je početak Franjinoga hoda, ako hoćete i obračeničkoga hoda. I onda Franjo ide još malo dalje i onda kao da Franjo osjeća da mu materijalno bogatstvo, da mu je to kao omča oko vrata, da ga ono sputava, da on ne bude u potpunosti samo Isusu Kristu da pripada. Onda dolazi ona scena gdje se on svlači na Asiškome trgu pred svima i vraća odijelo svome ocu i kaže oca da mogu samo Boga nazivati ocem. Ali ja bih rekao da to svlačenje, lišavanje odjeće svetoga Franje, da ono ima veće teološko nego ono stvarno značenje. Tim svlačenjem odijela svoga oca, Franjo kao da je svukao sa sebe staroga čovjeka i obukao se, što bi rekao sveti Pavao, u novog čovjeka. Svukao je sa sebe staroga Adama i obukao se u Isusa Krista. Od sada može pripadati samo Isusu Kristu. Sad je samo njegova svojina. To je ono kada čitamo u svetoga Pavla, a opet apostola, gdje Pavlo kaže za Isusa Krista da je oplijenio samoga sebe. Isus dolazeći na ovaj svijet odrekao se, sakrio je svoje božanstvo, svukao sa sebe svoje božanstvo, da mi vidimo Isusa samo kao čovjeka, da nas ne bi zabljesnuo božanstvom, nego da vidimo u njemu samo ljudstvo, nama u svemu jedna. Evo tako bi ja to doživio, da sveti Franjo je svukao sa sebe sve ono što ga je sputavalo da bude samo Isusa Krista. Sveti Franjo je oduševljen Isusom Kristom. Sveti Franjo hoće živjeti poput Isusa Krista. A onda, budući da hoće tako živjeti, smeta mu materijalno bogatstvo. Zato ga se odriče. A mi smo napravili obrnuto. Bitno je da si siroma. A jesi ti upoznao Isusa Krista? Jesi ti oduševio za Isusa Krista? Jer ti vidiš onoga čovjeka pored sebe ko te to pita? Zato u našim nekadašnjim konstitucijama gdje sve je bilo, a u bratskom životu nije bilo ništa. Sad kad uzmete nove konstitucije, sad je najveće poglavlje o bratskom životu, što opet nešto znači. Čim se o nečemu jako puno govori, znači da ga nema. I opet smo na početku. I opet nešto neštima. I opet nešto nije kako bi trebalo biti. Ako se pomiješaju uzroci i posljedice, onda nastane kaos. Ako je u središtu Isus Krist, ako je on uzrok moga današnjega ovdje dolaska, ako je on razlog da sam izabrao živjeti evanđelje poput svetoga Franje, ali uvijek imajući Isusa Krista pred sobom, onda sve ono drugo što mi smeta dolazi u drugi plan. Sve drugo ću se odreći. To je samo posljedica onoga što sam, zašto sam se ja oduševio u svome životu. Eto, kako god bilo kroz tu našu povijest i kako god danas živjeli, opet moramo reći i Bogu hvala
da je bilo tako da ne u svim franjevačkim redovima, pa na posebni način i u svjetovnom franjevačkom je redu, da je bilo i među onim okrunjenim glavama na kraljevskim dvorovima oni koji su u istinu shvatili svetoga Franju Asiškoga i kojima nije smetalo i to što su bogati i što su kraljevi, kraljice i plemići, tako da i oni i tekako mogu živjeti Kristovo evanđelje. I tekako i živjeli su ga. I oni ostaju taj primjer nama do dana današnjega i za sve vrijeme. Evo, shvatili su ono što, nažalost, evo današnje evanđelje, što nije shvatio bogataš iz ovoga današnjega evanđelja. On nije vidio čovjeka pored sebe. To je njegov jedini razlog zašto je u paklu završio. Imao je samo jedan jedini, ali ta jedna mana ga je odvela dole u propast. Jer prema onome kako čitamo danas u evanđelju, ništa se ne govori da taj bogataš nije nemoralno živio, da se nije držao Božjih zapovjedi, da je nekome neku, ne znam ja, činio ovo i ono. Dakle, nema neki grijeha, ali ima grijeh taj što svojim srcem nije vidio toga siromašnoga Lazara pred svojim vratima. A sjetite se, sad ćemo se opet vratiti na svetoga Franju, kad on pred kraj svoga života piše svoju oporuku. I kako počinje ta oporuka? Dok sam još bio u grijesima, bilo mi je mrsko i pogledati gubavca. A onda, kad je smogao snage, kad je u sebi to pobjedio, da je počeo služiti gubavcima, onda kaže, ja sam im počeo iskazivati milosrđe i malo nakon toga napustio sam svijet. Sveti Franjo je vidio čovjeka pored sebe. Ovo što ovaj bogataš danas nije vidio. I zato vidite pitanje ovdje obraćenja. Pitanje ovdje hoće li se bogata spasiti. Je li bogatstvo razlog da čovjek ode u pakao? Nije. Samo po sebi nije. Materijalno dobro je neutralno. Ono može biti dobro, može biti zlo. Ko određuje kako će biti ja? Tu može biti hrpa novca. Ta hrpa novca mene može odvesti u nebo i može me odvesti u pakao. Uvijek ponavljam kako je moj profesor u Rimu rekao, ako nemaš novaca, ni Caritas ne možeš voditi. Ako nemaš novaca, ni siromaka ne možeš nahraniti. Potrebno nam je to. Dakle, ali o meni ovisi hoće li to materijalno dobro meni otvoriti put vječnosti ili će mi otvoriti put propasti. Što ću ja učiniti s tim što imam? I zato ovdje, dakle, jer ovaj bogataš očito je bio i pripadnik izabranoga naroda, jer on i očito ne može reći da nije vidio toga Lazara, jer tamo iz pakla kaže Abrahame, molim te, reci Lazaru da samo umoči vrh svoga prsta u vodu da me, jer se strašno mučim u ovim paklenskim mukama. Dakle, on i priznaje da je Abraham otac. On znade i Lazaru kako je ime, znade da je Lazar bio tamo pred njeg, sve on znade. Samo jedno nije milosrđe činio. Nije drugoga pored sebe vidio. I sada, evo tu se, ja bih sada rekao, zašto sada ga dalje nije ovoga uslišio, sad on moli, kaže, Abraham ne može između nas i vas je provalija velika. Nema šanse. A onda kaže, dobro, ima petero braće, pa reci, neka tamo Lazar vrtav se pokaže, pa da se obrate, da i oni ne dođu vamo. A on kaže, imaju zakon i proroke,
Ako njih ne poslušaju, neće sve da od mrtvih ustane. Zašto ga nije uslišio? Zato što obraćenje mora biti slobodan čin, mora biti moja odluka. Ma da se ne zna da se dignu svi mrtvi, ako mi nećemo se obratiti, nećemo se obratiti. Koliko mi puta smo slušali Kristovo evanđelje, danas ga slušamo, hoćemo se obratiti, nećemo se obratiti. Nećemo. Ili će ne znam koliko još toga trebati proći da se počnemo obraćati. Dakle, nije problem u tome da mi nismo znali da se trebamo obratiti, nije to problem u tome da mi nismo razumjeli riječ Božju, nije problem da nismo imali ni primjera svetosti, nego namjeni. Želim li se ja obratiti? Želim li se ja promijeniti? I zato sveti Franjo je govori meni, meni je Gospodin dao, meni je naredio, meni je pokazao, meni, on govori meni. A vama, molite se Duhu Svetom, neka pokaže koji je vaš put. Ovo je bio njegov put. A koji je moj put? Koji je moj put? Svako bi morao u evanđelju pronaći svoj put da živi po tome evanđelju. Primjereno tvome karakteru, tvojoj službi, tvome načinu života i gdje si, što si i kako. Primjereno tebi. I vratit ću se i privesti to kraju. Nedavno smo u časoslovu čitali, zašto sad to govorim, to vidjeti pored sebe. Zašto sveti Franjo kaže, iskazivao sam gubavcima milosrđe i onda sam napustio svijest. Baš zato što ćemo često puta reći, ne mogu se obratiti. E to je, i to je istina. Nešto se obratiti. Ali imaju sredstva koja mogu pomoći da se obratiš. Počni milosrđe činiti. Sveti Ivan Zlatousti, to je bio utorak 21. tjedna, a danas je 26. nedjelja, evo prije mjesec i po dana, u časoslovu smo čitali, počita časoslov. Tamo on govori o pet putova pokore koji vode u nebo. Pet puta koji vode direktno u nebo i nabraja. Prvi je osuditi grijeh. Drugi, oprostiti uvredu bližnjemu. Treći, pobožno moliti. Četvrti, dati milostinju. I peti, živjeti ponizno. I sad ću se, sad mi to pada na pamet, ponizno. Vidite, i u našem Franjevačkom misalu, sada se pokojni Duda digne iz groba, rekao bi, sve je krivo napisano. A tamo kaže ovoga, po zaslugama svetoga Franje, siromašnoga i poniznoga. Nije istina, nego poniznog i siromašnog. Jer ima toliko siromaha, nisu ponizni. Ne proizlazi poniznost iz siromaštva, nego siromaštvo iz poniznosti. Sveti, i zato oni koji dobro poznaju Franjevačku, kad duhovnost, kad kažu asiški siromašak, kaže to je osiromašenje svetoga Franje. Naglasak na jedan vid njegovoga života. Sa siromaša. A to da je zaljubljenik Isusa Krista, poništa. I sada, dakle, vidite, četvrti put je dati milostinju. I u tome otpjevu toga čitanja kaže, dobra je molitva s postom, a milostinja, milosrđe, je vrednije od zlatnoga blaga, jer milostinja čisti od svakoga grijeha. A neki su govorili da milostinja pokriva mnoštvo grijeha. Ivan Zlatousti kaže od svakoga grijeha. I evo sada da se nitko ne može izgovoriti, da ne može se obratiti. Da je se obratiti teško, jest. To svi priznamo. Ali da postoji način da se možeš obratiti je taj.
vidi čovjeka pored sebe. Nemoj okrenuti glavu od njega. Nemoj ga zaobići. Nemoj ga preskočiti. A osobito nemoj ga klevetati. Počni bližnjemu milosrđe iskazivati. Sve ostalo će Bog učiniti i metnuti da stane i sjedne na svoje mjesto. Amen. Dragi slušatelji, bila je ovo još jedna emisija iz Evanđelja u život, u kojoj ste imali priliku poslušati propovijed krčkoga biskupa koju je uputio framašima i svjetovnim franjevcima prilikom susreta na njihovom kongresu. Nadam se da je svatko za sebe pronašao pokoju misao koja će mu pomoći u duhovnoj izgradnji. A do iduće subote sve vas srdačno pozdravlja Josipa Begić. Mir vam i dobro.